Dobar dan svima, ja sam inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim odličan primjerak BMW X3 30D modela u M Sport paketu opreme. Vozilo ima prednja LED svjetla, prednja LED svjetla za maglu, prednji parking senzore, aluminijski set felgi, trenutačno na lošijim ljetnim gumama, krovne nosače sa Shadow Line paketom, Piano Black Lysnama, nadzor mrtvog kuta, stražnja LED svjetla, stražnje parkirne senzore te kameru za parkiranje unazad. Poprilično dobro opremljeno te u isto tako dobrom stanju. Premjerili smo ga naravno mjeračem vlaka, a od nekih specijalnih oštećenja ne možemo naglasiti ništa osim malih sitnica od gradske vožnje koje se daju ispolirati, ništa potrebno za parkiranje. Interijer također u odličnom stanju. Servisna povijest je sva digitalna, do zadnjeg servisa koji je odrađen privatno. Prednja sjedala, podesiva po visini, te električno podesive bočnice i lumbalno. Naravno u kožnom paketu, M sjedala. Središnji naslon, nazad i naprijed. Vozilo je također pregledano i uređeno za dijagnostiku, te nisu primjećeni problemi. Ovdje imamo rozonski klima uređaj, individualni iza. Zadnja klupa također u odličnom stanju. Imamo elektronski podesive te preklopive retrovizore te sva 4 automatska električna prozora. Možemo upaliti vozilo. Vrlo uredno radi, kako tokom mirovanja, tako i u vožnji. Dodirni ekran sa velikom BMW Professional navigacijom. Automatska klima s dvije zone naprijed. Vrlo, vrlo uredno stanje. Crni krov, naravno zbog M paketa. Kožni upravljač, sportski, trokraki, multifunkcionalni sa tempomatom. Ovaj odličan X3 se od danas nalazi na našoj digitalnoj platformi. Naravno dolazi uz naše 6-mjesečno jamstvo, te ga je moguće financirati i putem leasinga. Hvala vam i očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i dok.